S nama je danas Maja Blumenschein, predsjednica medijskog dijela žirija Somoborca. Majo, kako si zadovoljna ove godine sa organizacijom Somoborca? Pa kao i svake godine jako sam zadovoljna organizacijom. Mislim da smo imali jako lijep presjek vrlo zanimljivih govornika, vrlo zanimljivih predavača. Bilo je suza od ganuća, bilo je suza od radosti, tako da mislim da su organizatori stvarno pogodili u odabiru ljudi koji su pozvali da održe ovaj program u kojem smo uživali danas. A kako si zadovoljna s programom? Kažem, zadovoljna sam, vrlo sam zadovoljna s programom. Mislim da su predavači bili vrlo raznoliki, mislim da su predavanja bila jako dinamična, zanimljiva, zabavna, humoristična i poučna, što je na kraju dana najvažnije. Pobjednike natjecanja nam nećeš otkriti, ali kako komentiraš ovogodišnje predane radove? Moram reći da ja ne znam pobjednik ovogodišnjeg natjecanja, Ružica to čuva samo za sebe, tako da će i meni večeras biti iznenađenje. Pa svakako se primjećuje jedan pomak, vrlo mi je drago istaknuti da smo ove godine imali jako puno regionalnih prijava, imali smo puno prijava malih medija, što je onako super jer se tržište razvija i nekako uvijek postoji zanimljivije ako ulaze neki novi izazivači koji onda prodrmaju možda kolega koji već dugo sudjeluju u natjecanju, tako da svakako će biti zanimljivo vidjeti koji su pobjednici večeras. Što očekuješ u budućnosti? Još više. Ne, stvarno, očekujem da će natjecanje zadržati svoju kvalitetu. Očekujem da će ovogodišnji finalisti potaknuti neke koji su se možda ove godine malo zakasnili s prijavama ili nisu se odlučili prijaviti, motivirati da sljedeće godine participiraju. I evo, ovim putem bih ih zapravo pozvala jer je to dobro za cijelo tržište, za sve nas. Majo, hvala ti.